Drage moje pratiteljice i poštovani pratitelji, prije svega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Pozdravljam također i mog prijatelja Frana, koji iako je mlad, Liku jako voli. Danas vas sa objektivom moje kamere vodim u srce Velebita koji je ponos Like. Ovaj makadamski put po kojem se ja i moj vjerni pratitelj Pierre vozimo vodi na najviši vrh Velebita Zavičan. Da ulazimo u nacionalni park Sjeverni Velebit govori nam ova kućica u kojoj su smješteni rendžeri i koji naplaćuju ulaz u park. Ja i Pierre penjemo se dalje sa našim terencem prema Zavičanu. Konačno stižemo do velikog parkinga na kojem turisti ostavljaju svoje automobile, no za mene i Pjera to ne važi. Mi imamo dozvolu za slobodan ulazak dalje sa našim terenom. Naravno, usput srećemo planinare, a i turiste koji idu prema vrhu. A tu je i kamion koji se spušta od planinarskog doma, jer je u dom najvjerovatnije vozio drva za zimu. Strmom i uskom asfaltnom cestom penjemo se prema domu. Vrh Zavižana je, što nisam rekao, na visini od 1676 metara nad morem. I ovdje sve vrvi od planinara i turista, što je i normalno za ovakvu ljepotu. I konačno smo tu ispred samog planinarskog doma koji je ujedno i meteorološka stanica. A pogledi na samu okolinu stvarno su veličanstveni. Dolje u dalini vidi se more, a gore je dom.
prekrasan planinarski dom. Ja i moj pomoćnik Pierre polako se vraćamo nazad, a usput zastajemo i snimamo ljepotu koja nas okružuje. Usput srećemo umorne planinare i turiste. Nakon duže vožnje silazimo u ličko mjesto Krasno, preko kojeg nas vodi put prema Srednjem Velebitu i Štirovači. Štirovača je naime dio Velebita i jako je bogat šumom, a u Štirovači je i prašuma u kojoj je drveće staro i po par stotina godina. Ovo je centar Štirovače u kojoj je bogati izvor na kojem osvježenje traže žedni i umorni putnici. A ja i Pierre odlazimo dalje kroz Štirovaču i Velebit prema Baškim Oštarijama. Prekrasan je ovo dio Velebita kojemu sama Štirovača daje posebnu čar. I gle, već ovdje u ovoj ljepoti nailazimo na porušena stabla i pitam se tko to dozvoljava. I evo nas opet pred šumskim masakrom koji teče u nedogled. Mislim da bi se ovog postidjeli i sami Mliječani, jer ni oni nisu ovako masakrirali Velebit. Konačno ja i Pierre izlazimo na prve vidikovce sa kojih pogled puca u nedogled.
nailazimo i na prvi tunel koji su tamo 50. godina rukama i krampovima bez strojeva kopali politički zatvorenici, inforbirovci. Svi ovi usjeci na putu tako su rađeni. Spuštamo se kroz šaroliju Velebita prema dolje. Zapravo cijelo vrijeme ja i Pjer tražimo mjesto za kampiranje. Spustili smo se konačno na asfaltnu cestu koja silazi na glavnu cestu Karlobag-Gospić. Pronašli smo konačno pred sam mrak i mjesto za kampiranje. Konačno smo pronašli i proplanak na kojem smo postavili naš kamp. Pao je i mrak, no čini mi se po izrazu Pjerovog zabrinutog lica da je čuo medvjeda u blizini. Ovo je dan drugi i priprema za odlazak dalje. I to bi bilo to, poštovane moje pratiteljice i pratitelji. I na kraju vam šaljemo srdačne pozdrave sa Velebita, ma gdje bili.